pozdrav ljudi dobrodošli u novi video kao što znate utrka za prvaka hrvatske je vrlo neizvjesna mrtva bitka se vodi između rijeke i dinama pet kola do kraja rijeka i dalje ima dva boda prednosti no to bi se moglo promijeniti već sada u idućem kolu gdje rijeka gostuje kod lokomotive u kranjčevićevoj a dinamo ide na noge varaždinu mnogi navijači priželjkuju pa čak i neki igrači koji su u svojim intervjuima rekli da žele da možda derbi između Rijeke i Dinama direktno odlučuje o tome ko će biti novi prvak Hrvatske. No stvari nisu tako jednostavne. Postoje mnogo upitnika i mnogo detalja koji bi možda mogli direktno utjecati i na tu utakmicu koja se igra u rijeci između rijeke i Dinama, a to je ponajprije pitanje žutih kartona. Naime, Rijeka ima čak 10 igrača sa dva žuta kartona i ukoliko bi netko od njih dobio treći žuti karton u utakmici protiv lokomotive, automatski bi bio isključen iz opcija trenera Sopića za derbi protiv Dinama. Dinamo je u nešto boljoj situaciji, sedam igrača ima dva žuta kartona, no i činjenica da od tih sedam neki ni nisu u planovima trenera Jakirovića za prvih 11. Kod rijeke deset igrača koji imaju tu opasnost od dobivanja trećeg žutog kartona su Banda, Bogojević, Vejga, Dilaver, Galešić, Goda, Hođa, Ivanović, Labrović i Marko pijaca. Kod Dinama sedam igrača koji imaju dva žuta kartona su Ariana Demi, Emreli, Kulenović, Josip Mišić, Ristovski, Gabriel Vidović i Moreno Živković. Za Dinamo možemo reći da Mišić, Ristovski, Vidović su onako, ajmo reći da bi kad bi dobili treći žuti karton, Dinamo tu pretrpio najveći udarac. Dok s druge strane, kod Rijeke možemo reći da puno više igrača koji rade prevagu na terenu, su u opasnosti od dobijanja tog trećeg žutog kartona. Naravno, prije svega tu je Marko Pjaca, znamo svi što Marko Pjaca znači za rijeku. Vidjeli smo to i u utakmici protiv Gorice kada se rijeka mučila, a onda je ušao Pjaca, ubačena je brzina više i, ovaj, i rješena je utakmica sa 3 u rijekinu Korist. Pjaca je sigurno igrač koji radi razliku. Znate svi da ja izuzetno E, volim Pjacu i cijenim ga i poštujem. i mislim da e, najveći udar za rijeku bi bio da Pjaca dobije treći žuti karton, naravno e, tu je i Hođa i Goda i Galešić, e, sve su to igrači iz prvih 11 e, koji, bu, koji bi mogli potencijalno dobiti treći žuti karton i tako ne igrati u tom derbiju protiv Dinama. Naravno za Dinamo e, najvažnije je po meni da Mišić ne dobije treći žuti karton, jer na toj poziciji Dinamo ja mislim da nema neku kvalitetniju opciju ili, ili, ili ne kvalitetniju, nego isto jednako kvalitetnu ili, ili blizu te kvalitete koju ima mišić za Dinamo i što on znači za Dinamo, tako da mislim da je za, za Dinamo najvažnije da mišić ne dobije taj žuti karton. Ristovski ok, mislim da postoje varijante bez Ristovskog, pogotovo ako se Pierre Gabriel vrati ovaj, na raspolaganje, a mislimo da će to biti slučaj i znamo da Ristovski nije baš u nekoj najboljoj formi, da ne igra baš najbolje, tako da a, s te strane a, treći žuti karton za Ristovskog možda i ne bi bio toliki udarac za Dinamo. Gabriel Vidović bi bio također, mislim, dosta jaki udarac za Dinamo da dobije žuti karton, jer Vidović u zadnjih dvije, tri utakmice igra stvarno vrlo dobro, i u toj novoj formaciji 3 4 1 2 koju sad preferira Jakirović, a Vidović se pokazao vrlo vrlo dobrim, tako da mislim kod Dinama Mišić i Vidović da bi najveći e, značaj imalo za derbi kada bi netko od njih dvojice dobio treći žuti karton i ne bi mogao nastupiti u toj utakmici. Ono što je puno važnije e, je pitanje e, kakav će biti kriterij sudaca u tim utakmicama Rijeke i Lokomotive. I dinama i varaždina znamo svi da utakmicu između varaždina i dinama sudi bel a utakmicu između lokomotive i rijeke sudi uh, kolarić ono što je kod, zabrinjavajuće je da tokom cijele sezone naši suci su pokazali stvarno jako jako puno uh, grešaka nedosljednosti uh, tako da uh, mi, mi jednostavno navijači i svi novinari igrači treneri više ne znaju kad je penal kad je ruka kad je žuti karton kad je crveni karton i sad smo u zadnjem kolu imali neke situacije koje su totalno onako nejasne i navijačima i, i, i novinarima i, i komentatorima i, i tako dalje ovaj, i upravo zbog toga mislim da strani suci bi bili super kada bi sudili u utakmicama rijeke i lokomotive i varaždina i dinama Baš zbog te situacije sa žutim kartonima. Jer sad otvara se mogućnost da opet mi nakon tog kola koje bude odigrano sad ovaj vikend, recimo da pjaca dobije žuti karton, da je to onako rubno, opet će se voditi diskusije da li je tu neko išao na ruku nekome i tako dalje i pričat ćemo o teorijama zavjere umjesto o nogometu. To je ono što me ljuti. I ne znam kako će se razviti ta sad situacija, ostaje nam da čekamo vikend i vidimo šta će biti. Ali ja jednostavno ono volio bi da nitko, nitko od igrača Rijeke niti Dinama ne dobije treći žuti karton. Ja mislim da bi to bilo najpoštenije, a i bilo bi najbolje za, za taj derbi. Znamo da bi onda i jedan i drugi trener imali na raspolaganju najboljih jedanaest i onda neka bolji, nek se pofajtaju na terenu i neka bolji pobijedi. Mislim da bi to bilo najpravednije i ja se toplo nadam da nitko od tih igrača neće dobit žuti karton, od tih važnih igrača i za rijeku i za Dinamo i da imamo onda jedan dobar derbi pravedan i da nemamo neke repove uoči derbija, gdje će se pričati o, o nekim stvarima koje možda o, će se dogoditi i koje bi utjecale na taj derbi, koje bi utjecale na to tko može igrati u tom derbiju, a tko ne može igrati u tom derbiju. To je, mi je ono što mi je najvažnije i što bi volio da, da ne razgovaramo o tome. I, i ako je ikako moguće da se ne dogodi uh, ta situacija. Uh, mislim, bit će to vrlo teško zato što rijeka igra protiv lokomotive. Lokomotiva se bori sa Osijekom za četvrto mjesto. Znamo svi da je lokomotiva jako brza i poletna momčad i da lokomotiva kada ide u kontru i polu kontru nekada se to može spriječiti sa prekršajem samo. jel I, i, ovaj, i tu bih htio napomenuti recimo ako gledate strani nogomet, odnosno Lige Petice, recimo vi vidite kod Liverpoola i Manchester city to su ekipe koje igraju visoki pressing i jako napadački, kod njih vidite da ima jako puno tih taktičkih faulova, gdje oni kad izgube loptu u fazi napada, recimo Salah izgubi loptu, on u toj poziciji gdje je izgubio loptu, on ide odmah što prije raditi potencijalno prekrše taktički da zaustavi polu kontru i kontru. I onda zašto je to vezano za Rijeku i Dinamo? Zato što i Rijeka i Dinamo se moraju postaviti napadački, igrati napadački u tim utakmicama i sigurno je da će se tu otvarati neke mogućnosti za Lokomotivu i Varaždin da prijete iz kontri a onda vi morate tu sa tim nekim taktičkim faulovima e, probati zaustaviti tu neku kontru opasno i tako. Tako da u tim situacijama možda se može desiti ovaj, da neko od igrača dobije žuti karton kada pokuša spriječiti neku polu kontru ili kontru. ponajprije prije tu govorimo ono kako bi možda mogli kod rijeke Pjaca ili Ivanović ili Hođa dobiti ovaj žute kartone. Jel imate situaciju e, gdje je Dinamo protiv lokomotive kad je igro koju smo komentirali tu utakmicu live. Dinamo je 70 minuta izgledao vrlo dobro, stvarao je prilike, imao je vodstvo 1 i onda jedna situacija gdje dinamovi igrači nisu napravili taktički faul nad goričanom gdje se od centra, od centra se vidjelo da bi to mogla biti opasna situacija za dinamo i na kraju se to i dogodilo nisu napravili taktički prekršaj e, faul nad goričanom koji bi spriječio tu kontru i Gorićan je na kraju izbio sam ispred Nevestića, što je Nevestić srećom obranio za Dinamo, jel? Ovaj, tako da, e, to su situacije gdje vrlo lako igrači mogu dobiti žuti karton i mislim da je Rijeka, što se toga tiče, u težoj situaciji nego Dinamo, jer Rijeka igra protiv Lokomotive. Lokomotiva je i bolja i jača momčad od Varaždina, ima i motiv više za igrat, jer bori se za to četvrto mjesto, i znamo da jako puno trče, da su opasni i spolu kontri i kontri. Tako da vidjet ćemo šta će se tu desiti. Ali kažem, eto volio bih kada ne bi ovaj, ti žuti kartoni utjecali na to tko će biti na raspolaganju trenerima u derbiju. Na Rojevici između Rijeke i Dinama. I jednostavno ne znam, ono volio bi da se mogu, to, da se mogu bar kartoni zamrznuti sad za, za ovo kolo prije tog derbija tako da ne bude nekih repova i nadam se da ih neće biti, ali eto, još jednom dolazimo do te situacije gdje se postavlja pitanje da li u nekim tim utakmicama, ajmo reći manjim, za njih pet kola gdje se odlučuje, gdje se vodi ta bitka za prvaka Hrvatske, da li u tim utakmicama trebaju strani suci, jer vidjeli smo da su strani suci jako dobro odradili svoj posao u tim svim derbijima ovaj, u kojima su sudili, tako da ne znam, eto, jednostavno, vi, vi sad imate situaciju, sudi Bel, sudi Kolarić, i sad šta, šta ako Kolarić pokaže, ne znam, žuti pjaci, godi i hođi? Mislim, znate šta će biti nakon toga. Biće teorija ta da se pogodovalo Dinamu, da se rijeka oslabi, ili da se desi neka obrnuta situacija, da ako Dinama dobiju i Mišić i Vidović, žuti karton, tako da... Zato kažem da možda ne bi bilo loše, odnosno sad je već gotovo, ali da su uzeli u razmatranje tada kad se odlučivalo o stranim sucima i to da se možda zadnjih pet kola sve utakmice koje igraju Rijeka i Dinamo i tada još Hajduk bio u toj nekoj utrci za naslov prvaka Hrvatske, da se tada odlučilo da u zadnjih pet kola neovisno s kim igraju ti favoriti, da sude strani suci. Ali eto, nije. Morat ćemo se ovaj, zadovoljiti sa našim sucima. I eto, ja stvarno vjerujem i nadam se da će to odraditi kako treba i da neće biti nikakvih repova i kako bi mogli na Rujevici stvarno oba dva trenera imati na raspolaganju sve raspoložive snage i da onda vidimo u toj utakmici ko će biti bolji, ko će pobjediti, makar u tri utakmice do sad odigrana Dinamo je već dva puta pobjeđivao rijeku, ima jedan neodlučeni, ali ok, ako je to ta utakmica koja će reći ko je bolji i koja će odlučiti ko zaslužuje osvojiti prvenstvo neka bude, ali onda neka to bude onako kako treba, a to je da svi e, igrači budu na raspolaganju. E, recite mi vi ljudi što vi mislite ovaj, o situaciji sa žutim kartonima. Mislite li da će to utjecati možda na derbi, da će utjecati i na konačan rezultat derbija, ili mislite više da, da derbi neće utjecati, odnosno da derbi nije taj koji će rješavati pitanje prvaka Hrvatske, da će se to rješavati u ovim preostalim utakmicama ova, ova ostala četiri kola koje igraju Rijeka i Dinamo. Do sljedećeg videa, pozdrav od Dede.